Dragi naši, dobrodošli na naš drugi video o Svetom Ivanu Evanđelistu i Apostolu. Sveti Ivan Evanđelist, hebrejski Johanan, gospodin je milostiv, rođen je u Becajdi oko 15. godine, a umro je na otoku Patmosu oko 100. godine. Apostol i evanđelist, svetac, pisac Evanđelja po Ivanu, prve, druge i treće Ivanove poslanice, te knjige otkrivenja, u kalendaru katoličke crkve njegov spomendan se obilježava 27. prosinca i slavi se u bijeloj liturgijskoj boji. Podrijetlom je Židov iz Galileje. Roditelji su mu bili Zebedej i Sveta Saloma, a brat mu bijaše Sveti Jakov Stariji. Prvotno je s obitelji bio ribar na Galilejskom moru, pa učenik i suradnik Svetog Ivana Krstitelja. Prvi je sa Svetim Andrijom pošao za Kristom. Nalazi se uz Svetog Petra i Svetog Jakova Starijega, svoga brata, u užoj skupini učenika, koju Isus u određenim okolnostima uzima sa sobom, u čemu se očituje Isusov prisni odnos s tom trojicom. U evanđeljima se dva brata često nazivaju Zebedejevi po svom ocu, a Kristim zbog njihova energičnog i eksplozivnog temperamenta nadijene ime sinovi groma. Zajedno je s Petrom i Jakovom kada Isus u Kafarnaumu ulazi u Petrovu kuću kako bi mu ozdravio punicu. S ostalom dvojicom slijedi Krista u kuću nadglednika sinagoge Jaira, čija je kći vraćena u život. Slijedi ga dok se uspinje na goru Tabor, gdje će svjedočiti preobraženju gospodnjem. Uz njega je na Maslinskoj gori, kad pred veličinom hrama izgovara besjedu o svršetku grada i svijeta. Blizu mu je kad se u Getsemanskom vrtu povlači kako bi uputio molitvu ocu prije muke. Prvog dana Pashe, zajedno s Petrom, s kojim je uvijek gajio najdublje prijateljstvo, po Isusovom zahtjevu priprema i posljednju večeru. Unatoč opasnosti, najveću vjernost i hrabrost pokazao je kada je ostao kao jedini od apostola. Zajedno sa djevicom Marijom, Isusovom tetom Marijom Kleofinom i Marijom Magdalenom, podno raspetog Isusa, tada je Isus svoju majku povjerio baš njemu da se za nju brine. Nakon uskrsnuća ponovno nalazimo Zebedejeve sinove zajedno s Petrom i ostalima u bezuspješnom noćnom ribolovu, nakon kojega zahvatom uskrsloga dolazi do čudesnog ulova. Tada je upravo učenik kojeg je Isus ljubio taj koji prvi prepoznaje gospodina i to kaže Petru. Sveti Ivan i Sveti Petar pojavljuju se zajedno kad su na prvu pedesetnicu puni Duha Svetoga propovjedali mnoštvu, te ga krstili, ili kada čine prvo čudo ozdravljenja nakon Isusovog uzašašća, ozdravivši čovjeka koji bijaše hrom više od 40 godina, a što ih je dovelo pred židovsko vijeće glavara, starješina pismoznanaca i svećenika, pred kojima su neustrašivo govorili o Isusu kao Kristu, unatoč prijetnjama koje su im ovi upućivali. Nakon obraćenja Samarije poslaše tamo Petra i Ivana da se pomoliše, pa se pomoliše za njih kako bi primili Duha Svetoga. Od tada pa do zadnje trećine prvog stoljeća nisu poznati gotovo nikakvi podaci o životu Svetog Ivana, ni iz tradicije, ni iz pisama. Znamo da je bio prisutan apostolskom koncilu u Jeruzalemu oko 50. godine, gdje su se Sveti Petar i
di su svetog Petra i svetog Jakova mlađega, ubraja među stupove prve crkve. Sveti Irinej, crkveni otac koji je bio učenik svetog Polikarpa iz Smirne, učenika svetog Ivana Evanđelista, bio je siguran izvor podataka o apostolu. Po svetom Irineju spoznajemo da se Ivan, nakon Petrovog i Pavlovog mučeništva, 60. godina nastanjuje u Efezu u Maloj Aziji, imenujući biskupe i osnivajući kršćanske zajednice. Tradicija nam govori kako je bio odveden u Rim, gdje ga je car Domicijan osudio na paljenje u vrelom ulju. Međutim, čudesno se izbavio od smrti. Ivan je potom bio osuđen na rad u rudnicima na zatvorskom otoku Patmosu, gdje je u špilji otkrivenja napisao otkrivenje. Nakon Domicijanove smrti na čelo Rima dolazi Nerva i Ivan se slobodno vraća u Efes, gdje je napisao ostatak svojih rukopisa. Smatra ga se odgovornim za evangelizaciju područja Male Azije, zbog čega su ga Rimljani kažnjavali. Smatra se da je sveti Ivan bio najmlađi od 12 Isusovih izabranika, te da ih je sve nadživio. Doživio je duboku starost, te bijaše jedini od apostola koji nije prošao kroz mučeničku smrt. Umro je oko 100. godine za vrijeme vladavine cara Trajana u Efezu. Značaj. Njegovo evanđelje napisano je za kršćane koji su potekli iz poganstva. U njima želi utvrditi vjeru i mesijanstvo i božanstvo Isusa Krista. Osim evanđelja, napisao je 3 poslanice i otkrivenje. Sve su te njegove knjige pune najdublje teologije. Ivanove poslanice mogu se nazvati, a posebno prva poslanica ljubavi, jer u njima dolazi 31 puta glagol ljubiti, te 21 puta imenica ljubav. On nam je u njima dao i najdivniju definiciju Boga. Bog je ljubav. Otkrivenje je proročka knjiga o konačnoj pobjedi Isusa Krista. Napisao ju je na grčkom otoku Patmosu. Zaštitnik je teologa, pisaca, knjižničara, izdavača knjiga i novina, skladatelja, slikara, prijateljstva, Male Azije, mnogih biskupija i župa u raznim dijelovima svijeta. Jedna redovnička zajednica osnovana 1975. godine posvećena je svetom Ivanu, evanđelistu, i nazvana je po njemu zajednica svetog Ivana. Kršćanska umjetnost tradicionalno prikazuje svetog Ivana evanđelista s dugom svjetlom kosom, bez brade i dječačkog izgleda, što sve osim mladosti simbolizira njegovu čistoću i dobru narav. Također ga se prikazuje i potpuno suprotno, kao sjedobradog starca. Ivanov glavni atribut je orao, koji simbolizira visine koje on dosiže u prvom poglavlju svog evanđelja. Prikazuje ga se i kako drži pero, kalež ili palmu. Evo, dragi moji, to bi bilo ukratko to o svetom Ivanu evanđelistu, kojeg slavimo 27. prosinca, znači treći dan Božića.